Draga braća i sestre, u današnjem Matejevem evanđelju slušamo Isusove riječi, takozvane propovjedi na gori, propovjedi koja govori o blaženstvima. Isus nikako nije prvi koji govori o njima. Možemo ih pronaći u starome zavjetu, u psalmima, mudrostnoj literaturi, jer nisu ništa drugo nego put i učenje koje nam govore kako pronaći put do Boga. Blaženstva so upute, ki nama dajo odgovor na prav staro vprašanje, živimo li ispravno. Jezusova blaženstva so eden od najvažnejših, a istovremeno in najspornijih tekstov v Novome Zavjetu. Brzo shvatimo, da so oni, oni ljudje, ki jih Jezus zove blaženima in sretnima, oni, ki jih mi nikada ne bi mogli tako nazvati. Kako mogu biti sretni siroma si duhom? Kako mogu biti sretni, uplakani, progonjeni? Jednostavno tako da Isusove riječi shvatimo tako kako su pisane. Ne kao nekakav self-help ili nemoguće zahtjeve, nego moramo na govor na gori gledati u širem smislu, u povezanosti s cjelokupnim Isusovim djelovanjem. Središte njegovog propovjedanja je poruka o Bogu i kraljevstvu Božjem. Isus ne prijeti, Isus ništa ne prodaje, nego nudi samo jedno, a to je poruka spasenja. Zbog toga njegova propovjed nije nemoguća, nije bez smisla, nije paradoksalna, nego je poruka obećanja. Blago siromasima, blago gladnima, blago krotkima, jer, kako kažu Ivan Zlatousti i njegov dobri prijatelj Kromacije Oglejski, je nagrada koju ćemo dobiti od Boga puno veća od svake druge na ovome svijetu. Jer svako blaženstvo je put u kraljestvo Božje. Jer samo kada imaju u duši i u razumu obećanje nagrade vječne nebeske slave, će ljudi vjere sve pretrpjeti, jer je to cijena ki jo morajo platiti, če želijo imeti udele v slavi proroka in apostola. Blaženstva so tako upute za ispravan življenj vsakega krščanina, ker naše zvanje ni v tome, da bomo prvi na ovome svetu, nego da bomo prvi v božjim očima. In nikada ne zaboravimo, Jezus je sam proživel poteškoče blaženstva, Isto tako in mnogi, ki so ga sledili. Ampak življenje z Bogom v siromaštvu, progonstvu in nevolji je sretnejše in blaženije, kot življenje onoga, ki ima brezbožno bogatstvo. Zbog toga lahko in moramo potrditi apostolu Pavlu, ki pravi, da je Bog izabral lude ovoga sveta, da posrami modre in slabe, da posrami jake. jer oni se mogu hvaliti u onome što imaju. Mogu se hvaliti u gospodinu, u onome koji ostaje on vjeran i koji će kraljevati do vijeka, od koljena do koljena. Amen.